Čili dobar dan svima, evo, nažalost, našli smo se ovdje od tragičnog događaja koji se dogodio danas na treningu, na neslužbenom dijelu prije samog VRC Croatia Rallya. Nažalost, radi izlijetanja došlo je do nesreće u kojoj je preminuo irski vozač, irski prvak i svjetski prvak u Super 2000 kategoriji prije 10 godina, Craig Breen. Trenutno traje izvid policijski i radit će se obdukcija koliko imamo informaciju i tek tada ćemo vam moći reći koji je točan razlog smrti. Evo, ako hoće kolega predsjednik Hrvatskog kartnog staveza isto reći nešto, nažalost u ovom trenutku ja vam puno više od toga ne mogu reći, mogu reći samo da je naš sport prekrasan, a i opasan. Rijetko se, nažalost, događaju ovako tragične događanja. Službeno na VRC natjecanju od 86. se nikad ništa slično nije dogodilo. I žao nam je jako da se to dogodilo kod nas. I uz svu sućut obitelji gospodina Breena i njegovim fanovima i prijateljima, evo, i mi se iz ekipe organizacije Croatia Rallya želimo izraziti duboku sućut obitelji i prijateljima. Pa. Dobar dan svima. Evo, sve nas je presjekla ova šokantna, tragična vijest danas. Nažalost, evo, kako smo čuli, Craig Breen, vrhunski mladi sportaš, jedan uzora u svijetu autosporta, izgubio svoj život na području Hrvatske. U ovom trenutku istraga traje. U ovom trenutku traje i istraga Međunarodne automobilističke federacije FIA, koje smo i mi član kao Hrvatski autokartni savez, nadležan za provođenje kompletnog autosporta na teritoriju Hrvatske. Naravno, nastojimo svi skupa još uvijek povezati što se dogodilo, ali i upravo te istrage naše stručne idu u tom smjeru da se ovakve stvari spriječe, da bude što manje fataliteta na našim natjecanjima i na događajima koji prate ta natjecanja. Nažalost, ovo su stvari koje su u našem sportu, koje se događaju. Glavno je da zadržimo sad mirnu glavu, da naravno izrazimo sućut apsolutnu obitelji pokojnog Breena, našem kolegijalnom Irskom savezu i cijeloj našoj autosport zajednici. Ovo su strašne stvari, ali evo, nastojimo svi skupa saznati što se dogodilo i na nivou FIA i saveza i organizatora buduće minimizirati ovakve stvari. Evo, u ovom trenutku, nažalost, stvarno ne možemo više davati odgovore na pitanja. Prvenstveno, policijska istraga je u tijeku i zbog toga smo obveznatni na šutnju do završetka istrage. Ali evo, još jednom upućujemo u ime i organizatora i u ime Hrvatskog autokartnog saveza i cijele naše autosport zajednice iskrenu sućut i zaista smo potreseni, duboko potreseni ovakvim šokantnim događajima. Hvala.